Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Nina Kljenak, a vi kao i svakog ponedjeljka gledate emisiju Izvan okvira. Da ćemo se cijelu zimu boriti s velikim brojem slučajeva zaraze koronavirusom, najavili su znanstvenici još tijekom ljetnog predaha. Do kalendarske zime još i mjesec dana, Hrvatska bilježi velik broj zaraženih i sve veći broj preminulih. Izgledno je da će brojka do kraja studenog i premašiti onu koju je spominjao znanstvenik Ivan Đikić od 1500. S čim se zapravo i kako nosimo? Je li izgubljena kontrola nad brojem zaraženih? Jesu li sve predložene mjere već nedovoljne? Je li se kompromis zbog ekonomije pokazuje pogubnim za zdravlje ljudi? U emisiji Izvan okvira večeras gostuju molekularni biolog i član znanstvenog savjeta vlade Nenad Ban i imunolog Zlatko Trobonjača. Ostanite s nama. Evo da pozdravim i svoje goste. Još jednom, gospodine Ban, gospodine Trobonjača, dobra večer i dobrodošli u emisiju Izvan okvira. Dobro večer vama i gledateljima. Hvala. Krenimo s vama, gospodine Ban. Isto pitanje i za vas, gospodine Trobonjača. Što je sve ono što do sada znamo o ovom virusu? Pa mislim da nije moguće u kratko vrijeme objasniti sve što znamo o ovom virusu. Naučili smo nevjerojatno puno u posljednjih pola godine. To je virus koji se bitno razlikuje od virusa gripe, virusa influenza koji uzrokuje gripu. Taj virus je otporan na mutacije, ima puno veći genom i sistemičan je. Dakle, usprkos toga što su upale pluća vrlo česte simptomi, on inficira cijeli organizam, tako da neki ljudi imaju probleme sa krvožilnim sustavom, embolije, srčani udari i također koji puta probavne smetnje. Gospodine Trobonjača, vaše spoznaje na tragu ovih, pretpostavljam? Pa evo, doktor Ban je već rekao dosta. Dakle, ovo je patogen koji je izuzetno brzo upoznat. Nikad u povijesti niti jedan patogen nije ovom brzinom upoznat kao što je ovaj. Dakle, u proteklih desetak mjeseci publicirano je tisuće i tisuće znanstvenih radova, tako da je to sad već nemoguće pratiti što se sve publicira o biologije ovoga virusa, možda samo kroz neke revije i tako dalje. Dakle, znamo da je RNK virus, znamo da ima veliki genom za razliku od drugih RNK virusa, znamo isto tako da se vrlo vjerno replicira budući da ima nekoliko gena koji su odgovorni za vjernu replikaciju ovoga virusa, znači da se on množi bez nekih većih mutacija, što je, kažem, povoljna jedna situacija s obzirom na mogućnost proizvodnje cjepiva, dakle da se neće virus ipak promijeniti i da će cjepivo djelovati kroz jedno duže vrijeme. Dakle, znamo karakteristike bolesti koje uzrokuje, znamo puteve prijenosa ovoga virusa, pa onda možemo i tu djelovati, znači na protuepidemijski. Dakle, virus je u mnogim aspektima do sada upoznat, i vjerujem da će ta znanja koja su do sada stečena biti upotrebljena i u kakvu proizvodnju lijekova, a vidimo da su znanja upotrebljena u proizvodnju cjepiva. Na početku se činilo da oboljevaju stariji, odnosno da je virus fatalni za starije ili već bolesne. Sada vidimo i drugačije slučajeve. Znači li to, po vašem mišljenju, evo gospodine Trobonjača, nastavite vi, da mi u biti ne znamo kako će tko reagirati jednom kad se zarazi ovim virusom? Da, što se tiče bolesti koju ovaj virus uzrokuje, zaista je na neki način za možda znanstvenike ili liječnike vrlo interesantna, izazovna, ja bih rekao. Dakle, imate jedan čitav niz od preko 40% asimptomatskih slučajeva. Znači, ljudi se inficiraju, a da nisu uopće toga svjesni jer uopće nemaju znakove bolesti i naravno mogu prenesti onda bolest na nekoga drugoga. A imate takve oblike bolesti koji završavaju sa vrlo teškim kliničkim slikama. Na koncu ljudi završe i na respiratorima ili ECMO uređajima i na koncu Dakle, postoji jedan broj slučajeva koji završe i tragično, odnosno letalno. Dakle, što se tiče bolesti, ne možete je izdefinirati i reći to je takav oblik bolesti, nego se na različite načine manifestira, što onda u konačnici jako pogoduje i širenju virusa, odnosno onemogućava dobru kontrolu nad širenjem virusa.
Da. Gospodine Ban, što vi kažete na ovu dimenziju? Kažem prvo, još od početka kad smo pratili i Wuhan i kasnije Italiju i Bergamo i sve što se kasnije događalo, bilo je pa dobro, ipak stariji, čuvajmo starije. Međutim, sad gledamo neke slučajeve gdje relativno mladi ljudi koji nemaju ne znam kakve teške bolesti završe u teškom stanju. Pa da, mislim, stvarno se radi malo ko u slučaju ruskog ruleta, jer neki ljudi reagiraju puno jače, na neki način možda čak ako imaju jači imunni sistem koji puta previše reagiraju na taj virus i onda to uzrokuje oštećenja pluća, na primjer. Tako da, mislim, za nikoga ta bolest nije bezazlena i može imati vrlo neugodne posljedice. Čak i nakon što se bolest preboli, može se desiti da neko ima problema sa krvožilnim sustavom, upravo zbog toga što se produciraju ugrušci tokom borbe protiv virusa. Dobro, ono što nas sad sve zanima u ovom trenutku, evo gospodine Ban, nastavite vi, saznanja o cjepivu. Kakva su evo vaša saznanja o onome što je postignuto do sada? Da, pa cjepivo, vijesti za cjepiva su u stvari jako optimistična. Za sada ima dva cjepiva koja su završena fazu 3 ispitivanja i ona su jako obećavajuća. To su oba dva cjepiva bazirana na RNK molekuli, što je jedna sasvim nova metoda da bi se na neki način potaknuo imunni odgovor kod osobe, gdje se RNK molekula koja je kodiran, na neki način ona sadrži informaciju koja je potrebna našem organizmu da bi se sintetizirao jedan virusni protein. Dakle, ne cijeli virus, nego samo jedan virusni protein. I tada se naše tijelo počne boriti protiv tog virusnog proteina i razviju se antitijela i nakon toga pokazalo se da ta cjepiva su efikasna na taj način da 90 do 95% ljudi koji je dobilo to cjepivo postanu otporni na virus, što je izuzetno visoka brojka. Drugo cjepivo koje se razvija na Oxfordu je bazirano na proizvodnji proteina koji se veže na jedan neinfektivni virus, drugi tip virusa. I to cjepivo je sad baš nedavno pokazano da ima oko 60-70% uspješnosti, što je tipično, ali dobra efikasnost za virus, za cjepiva koja se koriste protiv virusnih oboljenja. Mm-hmm. Gospodine Trubonjaču, što se tiče same procijepljenosti, kolika bi trebala biti procijepljenost da kažemo da smo sigurni ili barem sigurni? Ono što susrećemo je jedna vrsta otpora prema ovom cjepivu kao i prema drugim cjepivima. Da, postoje skupine i pojedinci u društvu koji se opiru cijepljenju smatrajući da se s time unose koje kakve tvari u naše tijelo koje nam više štete nego koristi. Naravno da se ja s time ne slažem. Ja mislim da je cijepljenje jedna od temeljnih javnozdravstvenih metoda koja je izumljena u povijesti općenito. Dakle, ovdje je cijepljenje jako korisno i jako dobro i u principu vodi u jednu imunost s kojom ćemo mi na koncu i eliminirati ovu epidemiju. Prema tome, na takve skupine se ne treba obazirati. Ljude treba educirati, ljudima treba govoriti o čemu se tu radi. Ljude treba naprosto naučiti i da postanu svjesni da je cijepljenje dobra metoda i da se s njima neće tom metodom nanijeti nikakva šteta, barem sigurno nikakva veća šteta i to velikoj većini ljudi. I da je cijepljenje ovoga naprosto jedna od neminovnosti koja će se dogoditi u budućnosti s kojom ćemo mi u konačnici ovu epidemiju i eliminirati u potpunosti. Da, ono što rezultati nekih zadnjih istraživanja pokazuju je da oko 57% hrvatskih građana, ako se ne varam, se ne bi cijepilo protiv koronavirusa. Gospodine Ban, vaš komentar na to i kako je raspoloženje u Švicarskoj, naravno da i tamo koronavirus i cijepljenje su dominantna tema. Da, ja nisam čuo za takve statistike što se tiče anketa koliko ljudi će se htjeti cijepiti protiv koronavirusa. Međutim, mislim da ovdje ljudi relativno dobro prihvaćaju cijepljenje, a i svi smo mi cijepljeni kao mali, tako da
Mislim da nema nikakvog razloga biti zabrinut oko cijepljenja protiv koronavirusa. I cijepivo se do sada pokazalo izuzetno sigurnim i efikasnim. Dakle, to je vjerojatno jedini način kojim ćemo se moći napokon vratiti normalnom životu ako se veliki dio populacije cijepi. Evo, da nastavimo s vama, što mislite kako je gospodine Ban Evropa u jednom trenutku postala novo i snažno žarište koronavirusa? Većina zemalja u ovom trenutku bilježi doista veliki broj i oboljelih i smrtnih slučajeva i posljedično onda su im naravno zdravstveni sustavi preopterećeni tom vrstom bolesnika. A mislim da se radi malo skoro o psihološkom efektu. Cijela Evropa u stvari putem strogih mjera relativno dobro prebrodila prvu epidemiju. Naravno, na početku je bila eksplozija zaraženih, ali onda su te mjere napokon donesle ploda i tokom ljeta je situacija bila relativno stabilna. I onda naravno nije bilo jednostavno uvjeriti ljude da će se bolest vratiti, a to se desilo kad su se ljudi malo više povukli u prostore, zatvorene prostore i kada se to sunce ljetno nije više moglo iskoristiti na neki način da ljudi se borave vani, da se UV zračenjem spriječi prijenos virusa. I sad, jednom kad se pandemija opet rasplancala, jako je teško dovesti pod kontrolu. To sad svi mi svjedočimo i mnoge zemlje sad opet uvode stroge mjere koje su opet uspješne, makar opet naravno ovise o tome kako se ljudi ponašaju. Da. Gospodine Trobonjače, samo da se zadržimo na ovom karakteru ovog virusa. Tijekom ljeta smo slušali od dijela znanstvenika o tom senzonalnom karakteru, odnosno lakše je prebroditi virus, bilo je manje smrtnih slučajeva, govorili su zato što je bilo više vlage, pa sunca, pa bili smo vani. Je li to po vama karakteristika ovog virusa? Dakle, sezona, znači ulazimo sad u zimsku sezonu, još nismo ušli u zimu, a ljeto je lako prošlo iza nas. Da, čujte, možemo suditi prema, kako bi mogli nazvati, rođacima ovoga SARS-CoV-2 virusa, a to su oni alfa koronavirusi koji uzrokuju obične prehlade sezonalnog karaktera, dakle koji se pojavljuju tijekom zimskih mjeseci, a preko ljeta praktički nestaju ili ima jako, jako malo slučajeva. Primijetili smo zapravo i kod ovog virusa da je broj slučajeva preko ljeta bio puno manji nego na proljeće, a pogotovo sada na jesen, i time se dobiva dojam o jednoj sezonalnosti, sezonalnom karakteru i ove infekcije. Sad, ne znamo je li to što se dogodilo preko ljeta, dakle to naglo smanjenje broja posljedica onoga zaključavanja kojega smo imali na proljeće, ili je to zaista posljedica činjenice da se virus puno, puno manje širi preko ljeta. Ja mislim da je jedno i drugo zapravo uzrok takvog jednog ponašanja. Drugim riječima, da se virus sigurno preko ljeta manje širi s obzirom na ultraljubičasto zračenje, s obzirom na stanje naše sluznice, činjenice da boravimo vani, i da se u takvim situacijama virus puno manje prenosi. A s druge strane, znamo da smo iz proljeća izašli sa jednim vrlo malim brojem slučajeva, što je bila posljedica onog zaključavanja koja je završena negdje u šestom mjesecu. Prema tome, i jedno i drugo je dovelo do takvog smanjenja. Je li virus sezonalnog karaktera i kako će se on ponašati preko iduće ljeto? Ja držim da će sigurno iduće ljeto biti jedno razdoblje kada će biti puno manje slučajeva nego što je to sada, a vjerojatno i na proljeće. Dakle, da će biti to jedno razdoblje kad ćemo konačno moći odahnuti od ove epidemije. I to bi bilo na neki način pokazalo nekakvu sezonalnost u ovoj infekciji. Gospodine Ban, biste li rekli da smo sada na vrhuncu pandemije, nismo u zimi, još uvijek je jesen, zima prava tek nam dolazi, ili nam ono najgore tek dolazi? Cjepivo je naravno tu, to je druga dimenzija, ali pričamo o okolnostima u kojima jesmo u ovom trenutku. Da, mislim da je to jako važno pitanje, jer upravo na osnovu tog pitanja mi moramo definirati strategiju kako ćemo se boriti protiv infekcije. Odgovor je vrlo jasan. Nismo na vrhuncu pandemije. To pokazuju znanstveni podaci, to pokazuju primjeri iz brojnih evropskih i svjetskih zemalja koje se pokušavaju boriti protiv COVID-19 bolesti i širenja virusa.
Jednostavno je za pogledati situaciju u Belgiji. Tamo oni još uvijek imaju, do pred nekoliko tjedana, dok nisu uveli zaključavanje, galopirajuću infekciju. Usprkos toga što je tamo već umrlo više od 1000 ljudi na milion stanovnika. To bi bilo ekvivalentno od 5000 ljudi u Hrvatskoj. Očito pandemija ne jenjava. U Švedskoj se primjećuje sličan trend. Svi se moramo pripremiti za duge mjesece borbe protiv bolesti, što će zahtijevati velike žrtve od svih nas. U ovoj situaciji, po meni, je jedina moguća strategija tako da se uspostave mjere koje će smanjiti broj zaraženih, do mjere da ćemo moći pratiti tok zaraze. Jedino to će u stvari zaštititi zdravstveni sustav i spriječiti iznenađenja koja se mogu desiti ako se bilo kakva promjena desi u populaciji što se tiče ponašanja populacije. Dakle, ako se operira na neki način sa jako velikim brojem slučajeva, doći će božićni praznici, ljudi će promijeniti društvena ponašanja tokom dana, tokom praznika i onda će doći do nove eksplozije virusa. Dakle, smanjiti broj infekcija je sada naš ključan zadatak za sljedećih mjesec i pol. Sad, važno pitanje i za jednog i za drugog je što mislite na koji način? Evo, gospodine Ban, vi nastavite ovo što se do sad radilo i ovo što čitate da se radi. Je li to dovoljno u ovom trenutku s obzirom na brojke? Dio vaših kolega ima tu razno raznih izjava, međutim, dio vaših kolega kaže jednostavno smo izgubili kontrolu. Pa mislim da je vrlo očito da se broj zaraženih ljudi u Hrvatskoj širi i da u ovom trenutku ne možemo točno procijeniti kakva je tendencija. Da li se širi brzo, da li stagnira, da li možda blago pada, makar nema indikacije za to. U toj situaciji je stvarno kritično ili inzistirati zakonski da se određene mjere isprovode ili uvesti nove mjere. Mjere funkcioniraju. Vrlo je čista i jasna korelacija između mjera koja su uvedena i, recimo, ako se one poštuju, kretanja stanovništva u populaciji. Dakle, zemlje koje sad imaju smanjenje broja slučajeva, može se na jedan vrlo jednostavan način, čak je to dostupno javnosti, Google analizira, recimo, postotak ljudi koji borave na mjestima javnog transporta, na poslu u odnosu na mjesta za rekreaciju. I tu se vrlo lijepo vidi da zemlje koje se dobro nose sa situacijom, gdje se sada brojevi smanjuju, imaju recimo 30-40% smanjenu aktivnost što se tiče korištenja javnog prijevoza. U Hrvatskoj trenutačno to nije slučaj, to se može lijepo vidjeti. Zbog toga ili se ljudi možda nedovoljno pridržavaju mjera, ili mjere nisu dovoljno striktne. U bilo kojem slučaju potrebno je bolje komunicirati šta se očekuje od stanovništva i treba po potrebi uvesti jače mjere. Gospodine Trobonjač, dakle, dio znanstvenika je upozoravao na jesenji val. Prvo pitanje, je li nas zatekao nespremne? A drugo, na tragu ovoga što govori gospodin Ban, mnogi upozoravaju i na nedosljednost i na nekonzistentnost mjera u Hrvatskoj. Što vi mislite o tom? Pazite, uvijek kad imate epidemiju, zapravo imate sukob dvije strane. S jedne strane patogena sa svim svojim karakteristikama i naravno ljudske populacije. E sad, ovog patogena je jako teško kontrolirati. To je jedan veliki problem. Dakle, ako vi gledate kako ga kontrolirati, imate na teoretskoj razini tri mogućnosti. Dakle, da kontrolirate zaraznost pojedinaca koji su već inficirani, da kontrolirate puteve prijenosa ili da kontrolirate postotak imunih pojedinaca u populaciji. Vi postotak imunih pojedinaca u populaciji ne možete i zaraznost ne možete, zato nemate antivirusne lijekove i nemate vakcinu, barem još ne u upotrebi. Dakle, ono jedino što možete kontrolirati jesu putevi prijenosa. E sad, ako me pitate možemo li se bolje pripremiti za puteve prijenosa, pa ja mislim da je oprema nabavljena. Dakle, sjećamo se da na proljeće nismo imali ni maskica ni dezinficijensa, to je dosta nedostajalo, sada toga svega ima, zdravstveni djelatnici imaju opreme. Ono što se postavlja, naravno, pitanje pored ovih općih protuepidemijskih mjera jesu i one temeljne javno-znanstvene mjere, a to je
kontrola testiranjem i praćenje ponašanja inficiranih i kontakata inficiranih. Dakle, tu znamo da smo imali nekakvih određenih problema. Što se tiče toga, međutim, teško vam se za to spremiti jer niko nije se ni nadao da ćemo mi imati ovakav žestoki porast, ne samo mi. Dakle, to se dogodilo ne samo u Hrvatskoj, nego u cijeloj Europi, praktički u cijelom svijetu. Dakle, tu se teško spremiti. Što se tiče zdravstvenog sustava, dakle, vidimo da su se povećali nekakvi prostorni kapaciteti. Teško je povećati broj zdravstvenih djelatnika, dakle zdravstveni kadar ne možete preko ljeta predviđati što će se dogoditi na jesen da povećate, ne znam, broj epidemiologa za 30 ili ne znam koliko posto. Dakle, jednostavno, teško se bilo spremiti s obzirom na karakteristike ovog patogena, a on je izuzetno zarazan, vrlo brzo se širi i ja mislim da nitko od nas nije mogao očekivati da će nam se dogoditi ovo na jesen, dakle da će se dogoditi ovakav drastični porast, bez obzira što smo pustili preko ljeta turizam, a to smo morali pustiti zbog naše ekonomije i zbog društva na koncu, dakle, nismo mogli očekivati da će se dogoditi ovakav porast. Mm-hmm. Gospodine Ban, kažem, da, završite, pa ću postaviti pod pitanje. Zato kažem da je bilo se izuzetno teško spremiti i teško je bilo na koncu ovo očekivati da će se dogoditi. Dobro, gospodine Ban, je li bilo ovako teško očekivati da će se ovo dogoditi? Evo, ja stvarno ovo pratim iz dana u dan već mjesecima. Cijelo ljeto na jedan način dobar dio znanstvenika upozorava na taj jesenji val. Je li možda na taj jesenji val trebalo detaljnije upozoravati ili ne znam? Pa mislim da su upozorenja su postojala i mnogi ljudi su očekivali da će se virus ponašati upravo kako se ponaša sad u jesen. U stvari, mene je začudilo da je trebalo dosta vremena nakon ljeta da brojevi stvarno počnu eksponencijalno rasti. Ja mislim da je razlog tome bio upravo efikasan track and trace na početku nakon ljeta. Dok su brojevi još bili mali, onda se mogao slijediti tok infekcija. Ali jednom kad je taj broj na neki način lokalnih žarišta se povećao preko određene mjere, onda se i dinamika transmisije promijenila. I onda smo izgubili kontrolu i ta kontrola se sad upravo mora vratiti. Mislim da su mjere jedini način da se to postigne. Dobro, ali vi kažete ili poštovati postojeće mjere ili uvesti nove. Mislim, postojeće mjere očito se ne poštuju na način na koji bi doveo do znatnog smanjenja i zaraženih i posljedično hospitaliziranih umrlih. Dakle, vrlo jedno direktno pitanje iz jednog i za drugog. Ima li Hrvatska u ovom trenutku, može li sebi dopustiti taj kompromis između epidemije i ekonomije, a da situacija potpuno ne izmakne kontroli na štetu, naravno, zdravlja građana? Gospodine Ban, evo vi prvi. Mislim da se ne radi o kompromisu. Mislim da ako se ignorira pandemija, neće biti uspješne ekonomije. Dakle, mjere, a tu je lockdown, to zaključavanje koje uključuje zaustavljanje svih osim esencijalnih aktivnosti, je stvarno krajnja mjera. I sve što ljudi danas preporučuju i kako se ponašaju, ide tako da se spriječi takva situacija. Dakle, djelomične mjere su korisne i potrebne. I mislim da nije moguće očekivati da će ljudi sami na neki način prepoznati situaciju i početi se paziti. Nije im dovoljno samo sugerirati da će biti problem. Na znanstvenicima i na vladi je na neki način odgovornost da upozori ljude i da koji puta uspostavi određene i čak i zakonski uvjetovane mjere koje će spriječiti da se pandemija raširi do mjere da se više ne može kontrolirati. To znači da se kažnjavaju primjera, oni... Još jednu stvar dodati. Mislim da ima puno primjera kako to u stvari, takve mjere su korisne. U smislu, recimo, da kad se počne bolest širiti, to će biti i ekonomski problem. Ljudi neće više dolaziti u restorane, više neće ići na kazališne predstave. Dakle, ako se odluči da se takve aktivnosti zaustave na nekoliko tjedana, onda se tim ljudima može pomoći. A onda se to bar prepoznaje, ti ljudi dobiju pomoć. Jer bez toga onda ljudi će oboljevati i ekonomija će patiti. Dakle, nema dobrog rješenja.
Dakle, ono što vi govorite, ako vas dobro razumijem, je možda je bolje neke stvari koje nisu esencijalne zaustaviti na par tjedana da bi ekonomija se nastavila razvijati, nego sad, kako se popularno kaže u Hrvatskoj, plesati s virusom, jer onda ako sve izmakne kontroli, neće imati tko puniti te restorane koji ostaju permanentno otvoreni. To pokušavate reći, mislim. Upravo tako. Dobro. Gospodine Trobonjač, što vi kažete na ovo? Ja sam iskoristila riječ kompromis zato što doista se stječe dojam, a mislim ne stječe se dojam. Neki dan su gospodin Capak je rekao da je do epidemiologa sve bi bilo zatvoreno. Dakle, postoji očito jasan kompromis između epidemiologa, odnosno zdravstvenih djelatnika s jedne strane i procjena socioekonomskih s druge. Da, na pitanje da li epidemija ili ekonomija, mislim da to nije dobro pitanje. Ja ću vam samo odgovoriti jednim primjerom, a to je da je Švicarska, koja je daleko bogatija zemlja od Hrvatske, koja je jučer otvorila skijališta, dakle prostore gdje se epidemija može itekako širiti, uprkos činjenici da ima negdje oko 5000 novoinficiranih dnevno. Dakle, vidite, to vam je odgovor na pitanje jesmo li mi trebali dozvoliti turizmu da se događa preko ljeta i to je odgovor na pitanje onima koji se pitaju zašto nismo lockdown uveli prije. Dakle, mi moramo znati da epidemija nije samo zdravstveni aspekt. Dakle, nema samo zdravstveni aspekt, ima i ekonomski i društveni aspekt. Mi moramo znati da su mnogi ljudi ostali bez posla i da su oni zapravo sada na ivici opstanka na neki način. Dakle, to ne traje kratko vrijeme, to traje već mjesecima. Što je sa ljudima koji su u umjetnosti, u kulturi, u glazbi, ne znam, u sportu i tako dalje. Dakle, i mi o njima moramo isto tako razmišljati u ovoj situaciji. Dakle, moramo, ja bih rekao, ipak šire malo gledati osim same epidemije. Naravno, jer ovo što je docent Capak rekao, da je do epidemiologa, mi odmah zatvorili, jer je to jedna ključna mjera i zapravo jedina dobra mjera u ovoj situaciji kojom bi mogli eliminirati epidemiju. Ali smijemo li je primijetiti? Dakle, čim mi kažete kompletan lockdown, ja ću vas odmah pitati, a što je sa ekonomijom, a što je sa društvenim životom? Da, imate vi neki komentar na ovo, gospodine Ban? Pa potpuno se slažem. Mislim da je to zaključavanje vrlo tupi pristup. Dakle, treba vrlo ciljano na neki način pokušati kontrolirati mjesta gdje se zaraza širi posebno efikasno i brzo. Što se tiče Švicarske, Švicarska ima tu kombinaciju mjera. Dakle, oni imaju regionalna zaključavanja gdje se samo esencijalne funkcije mogu sprovoditi. Međutim, u nekim drugim lokacijama određena aktivnost je dozvoljena. Što se tiče skijališta, mislim da Švicarska vrlo pomno prati situaciju. U ovom trenutku je očit pad novooboljelih u Švicarskoj. Dakle, taj reproduktivni faktor virusa je 0,8. I za sada je plan i cilj da se spusti broj novooboljelih na oko, što bi bilo ekvivalentno, 250 na dan u Hrvatskoj, što je vrlo mali broj do kraja godine. I ako se u bilo kojoj situaciji primijeti da se taj plan ne može doseći, onda će se nove mjere uvesti. Tako funkcionira Švicarska za sada. Dobro, idemo na kratku pauzu, nakon toga nastavljamo o porukama znanstvenika i o komunikaciji. Jedan i drugi ističete komunikaciju s građanima kao ključnu, pa ćemo i tu temu proći. Poštovani gledatelji, nakon par minuta vratite se. Dobrodošli natrag i dalje gledate emisiju Izvan okvira. Sa mnom večeras znanstvenici Nenad Ban i gospodin Zlatko Trobonjač. Živimo dakle u vremenu u kojem na početku su svakako i znanstvenici tapkali u mraku. Saznanja su bivala sve jasnije iz mjeseca u mjesec. Složit ćete se, mislim, jedan i drugi. Ono što se dogodilo u jednom trenutku u Hrvatskoj je jedna vrsta kakofonije među znanstvenicima. Dakle, jedan kaže jedno, drugi kaže drugo. Ovaj kaže krivulja raste, ovome stagnira, ovome pada. Tako da pojednostavnim stvar, gospodine Ban, vi ste svojedobno se niste složili s gospodinom Radmanom koji je tvrdio da bi virus, sjećate se, mogao izumrijeti ako se dovoljan broj puta umnoži
greška u virus i sve te izjave ljudi naravno čitaju i slušaju. Idemo sad zajedno poslušati što je gospodin Radman rekao danas u našem programu, pa vas molim da prokomentirate to i jedan i drugi kad se vratimo natrag. Teško je zamisliti da ne bi pomogao ovaj vakcina, taman da je i 50% efikasna, ali koliko će trajati uspjeh vakcine, to je pitanje. Koliko će trajati uspjeh vakcine? Eto, to je interesantno pitanje na koje ne bi ni pokušavao odgovarati ili spekulirati. S obzirom na tu brzinu promjene virusa i s obzirom na činjenicu da ljudi koji su preživjeli koronu, dakle, ili zaliječeni ili izliječeni od korone, da nisu zaštićeni od novog soja koji će doći, to me zabrinjava s obzirom na vakcinu. Znači da imunitet koji je jedan zdrav imunni sistem jedne osobe se riješio od navale prvog virusa, da ne daje imunitet i otpornost na sljedeći soj budući da je on promijenjen. E to malo zabrinjava jer, kao što sam rekao, vakcina ne evoluira, a virus evoluira. Treba malo biti filozof, nemojmo se ponašati kao da će iko od nas vječno živjeti. Ako je COVID skratio život ljudima koji su i tako pri kraju života, to je prosjek 84 godine u Francuskoj, kod nas vjerojatno isto oko 80 godina. To su granice našeg života normalnog. I ne može se sad praviti kao da niko ne treba umrijeti. Odnosno da oni koji umiru od malignih i drugih bolesti, dakle 99,9% smrti sad odjedno više nije važno, nego je najseksi smrt od COVID-a, pa neki prave karijere i svoje ego šove. To nije ozbiljno. Mislim, baš me briga za njih. Gospodine Ban, imamo dakle dva aspekta. Jedan je vezano za cijepljenje. Kaže da je upitno trajanje uspjeha cjepiva, koliko sam shvatila. Drugi je da ljudi koji umiru od COVID-a... Na ovaj drugi komentar mislim da je teško u stvari reći bilo šta. Da se maligne oboljenja šire eksponencijalno, mislim da bi svi bili jako zabrinuti. Dakle, a da svi ljudi koji su stariji od prosječne dobi preminu, onda bi se i prosječna dob jako skratila. Prema tome, mislim da tu nema pametnih argumenata koje bi moglo se ovdje prodiskutirati. Što se tiče cijepljenja, mislim da profesor Radman tu ima poantu, taj virus će se moguće promijeniti za godinu, dvije i možda će ponovno početi cirkulirati zemljom. Međutim, nije istina da cjepiva ne mogu na neki način evoluirati. Mi to vidimo sad na primjeru cjepiva protiv gripe. Mi svake godine imamo malo modificirano cjepivo protiv gripe koje se onda puno brže i proizvede i testira zato jer se radi o varijanti prethodnog cjepiva. I lako je moguće ako dođe do širenja sojeva SARS koronavirusa 2, koji bi bio malo drugačiji i koji će možda izbjegavati cijepljenje koje će se na neki način distribuirati po mnogim zemljama u sljedeće proljeće, onda sljedeće godine ili za dvije godine će na neki način biti relativno jednostavno proizvesti vezano cjepivo koje će nam onda dati definitivno sljedeću godinu, dvije zaštitu. I to ima puno smisla znanstvenog. Ja mislim da mnoge farma kompanije već na neki način planiraju da se to napravi ako će biti potrebno. Gospodine Trubonjač, vaš komentar na ovo što ste čuli? Da, dakle, radi se o koronavirusu koji ima veliki genom. To je RNK virus, temeljem toga moglo bi se pretpostaviti da bi virus mogao mutirati, međutim, ovo je poseban virus.
on ima više, kao što sam prije rekao, gena koji mu kontroliraju jednovjerno prepisivanje. Zbog toga on vrlo sporo mutira i zbog toga mi zapravo se suočavamo neprekidno sa praktički identičnim virusom. To je prvo što moramo znati. Virus će se vjerojatno, sve i svi virusi mutiraju i mi mutiramo i svi virusi mutiraju, ali vrlo sporo. Ovaj virus relativno sporo i možemo očekivati njegovu promjenu, ali ne na skali od nekoliko mjeseci, nego više desetaka ili stotina godina. To je prvo što želim reći. Drugo što želim komentirati jeste smrtnost od COVID-a, jer se vrlo često kaže da bi ti ljudi koji su onako bolesni od drugih bolesti umrli i bez COVID-a, pa onda se vrlo često govori kako nisu umrli od COVID-a, nego sa COVID-om, odnosno sa ovim virusom. Moram reći da je izašlo nekoliko radova od kojih sam ja evo i recentno pročitao neke, a i sjećam se da je mislim u 6. mjesecu su publicirani neki koji su govorili o tome da bi trebalo govoriti o jednom parametru koji se naziva godine izgubljenog života. Dakle, da se populacija cijela stratificira temeljem određenih pratećih bolesti, recimo dijabetesa, hipertenzije i tako dalje, i da se napravi onda nekakav predviđeni vijek, odnosno životni vijek tih ljudi, i na koncu da se izračuna nekakav prosječni vijek za sve te stratificirane skupine. I vidjelo se da muškarcima bolest, odnosno taj virus, skraćuje život za nekih 14 godina, a ženama za 12 godina. Dakle, u prosjeku, mlađi rijeđe oboljevaju, ali njima više, stari češće oboljevaju, ali njima manje skraćuju, dakle, u prosjeku su ove godine. Prema tome, samo ja mislim da je pošteno i najpoštenije govoriti samo o tome koliko SARS-CoV virus skraćuje život, a ne govoriti, ne znam, imao je dijabetes pa je umro možda od dijabetesa, ili imao je hipertenziju pa ili ne znam neku plućnu bolest pa je od toga umro, a usput je bio inficiran. Da, ali gospodin Radman, koliko razumijem, kaže da umiru ljudi. Ja sam naravno čitala cijeli intervju koji imaju, ne znam, 80, koji bi umrli i tako ove godine za mjesec, dva, tri, i izgovara rečenicu: nemojmo se praviti da nitko ne treba umrijeti. Što to točno znači? Dakle, da postoji skupina ljudi koja, eto, i onako bi umrla, pa sad se zarazila COVID-om, pa su to ti koji umiru. Mislim, vratit ćemo se na temeljno pitanje, a to je komunikacija. Što to znači? Evo, gospodine Trobonjača, vi. Dakle, kažem vam, znači, nemojmo o tome govoriti da bi oni umrli za par mjeseci, jer vi to ne možete znati. Kako ćete znati ko će koliko živjeti? Vi možete imati samo za određenu populaciju ljudi predviđeni životni vijek i temeljem toga prosuđivati. Dakle, kažem, znanstveni radovi koji su, to su vrlo složena istraživanja, izuzetno složena na velikom broju ispitanika i tako dalje, su pokazali da virus skraćuje život muškarcima za 14, ženama za u prosjeku za nekih 12 godina. Dakle, to kaže znanost. A što mi možemo i kakav mi dojam imamo o nečemu, to je nešto sasvim drugo. Dakle, a što se tiče komunikacije, sigurno da je ona važna i sigurno da je bitno da dolazi iz akademskih krugova i da se ljudima objašnjava što se to događa, što je to taj virus, kako se on širi, kako se ponašati u cijeloj epidemiji, kako formirati društvo, kako se na koncu suoči s ovom epidemijom da bi je što brže eliminirali. Ne samo intelektualci, nego, kažem, dužnosti i politike. Evo sad dolazi cijepljenje. Treba ljudima objasniti što je cijepivo, zašto se trebaju cijepiti, zašto se ne smiju bojati toga cijepiva. Dakle, to neko mora u društvu raditi, u mediji sigurno imaju svoju ulogu, političari naravno i svoju, ali i znanstveni krugovi i svoju sigurno. Gospodine Ban, evo, dotaknut ćemo se te komunikacije. Čitala sam jedan vaš intervju u kojem ste i vi istaknuli pitanje komunikacije. Mislim da ste rekli nešto u stilu: možda treba dodatno komunicirati s mladim ljudima. Sad imam par blic pitanja za vas. Prvo, što vi mislite o ovim izjavama koje se tako pojavljuju od članova Znanstvenog savjeta vlade? Premijer je objasnio: mi njih svih saslušamo, pa evo napravimo ono što mi odlučimo, ali te izjave dođu u javni prostor i onda ljudi to gledaju i slušaju i formiraju neko mišljenje. Koliko tu treba biti odgovoran? Pa što se toga tiče, mislim da je to istina i to je važno da je premijer izjavio. Naravno, oni moraju uzeti u obzir bezbroj sugestija i mišljenja od znanstvenika do ljudi koji razmišljaju o ekonomskim posljedicama i onda napraviti odluku. Mi smo u Znanstvenom savjetu kao znanstvenici
stvarno tu da damo najbolji mogući savjet što se tiče kako reagirati da bi se usporila pandemija, kako bi se zaštitili životi. Naravno, mi imamo i određeno mišljenje o tome da se takve mjere koje se predlažu ili na neki način pravovremene reakcije mogu vrlo efikasno također i preliti na ekonomske posljedice u smislu da bi spriječili ozbiljnije ekonomske posljedice, potrebno je predvidjeti šta će se dešavati sa pandemijom. I upravo to je naša uloga. Na kraju ne odlučujemo, mi dajemo najbolje moguće preporuke u okviru našeg znanja. Ja mislim da je tu možda još važnije reći da mi moramo komunicirati vrlo točno koliko povjerenje u nekom smislu imamo u određene preporuke. Jer vrlo je lako uzeti jedan broj i tvrditi to je sad tako. Ali je jako važno uzeti u obzir sa kolikom mjerom pouzdanja mi znamo taj broj. I jedino se tako mogu prave odluke napraviti. I ako neko citira neki broj, ne komentira o tome sa kakvim pouzdanjem se taj broj zna, onda se mogu bilo kakve projekcije napraviti. I tu često dolazi do tih dvosmislenih poruka koje je jako važno na neki način prodiskutirati bolje unutar znanstvene grupe nego u javnosti. Jer onda se to vrlo teško ispravi. I mislim da na neki način naše poruke su takve da što se tiče komunikacije sa mladima, možda stvarno nema smisla u ovom trenutku na neki način ići na nekakve partije i tulume kad se stotine ljudi u bolnicama bore za dah. Dobro, sad pitanje iz jednog i za drugog. Što ćemo s ovim iznimkama koje se u Hrvatskoj događaju što se tiče mjera? Dakle, od početka smo imali te neke iznimke koje su vezane za ovaj religijski dio, neke procesije, pa su crkve ostale otvorene. Onda u jednom trenutku vezano baš apropo mladi gospodine Ban, u dva navrata imamo događaje koje organizira Torcida gdje se okuplja u prvom događaju više tisuća ljudi bez maske, bez distance i to tako ide. Policija kaže da oni nisu znali, dobar dio građana je to znao. Pa imamo recimo Vukovar gdje gospođa Markotić kaže svi znamo što je Vukovar. Onda ne znam, gospodin recimo Đikić kaže molim vas nemojte održavati tu kolonu. Dakle, javnost ne zna koga slušati. Puno iznimaka, a osobna odgovornost počiva između ostalog i na povjerenju u institucije i u one koji vam govore molim vas odrecite se toga i toga, jer kako ste vi lijepo rekli gospodine Ban, ovo zahtjeva velika osobna odricanja. Da, apsolutno. Ja mislim da nije lako ljudima uvijek procijeniti šta je rizično ponašanje što se tiče širenja virusa, a što nije. U principu mislim da događanja na otvorenom, iako ljudi nose maske, ne bi smjela biti pretjerano rizično. Rizično je ako se ti ljudi nakon toga nađu u zatvorenim prostorima i razgovaraju bez maske, čak i sa maskama, to je rizično. Dakle, na neki način moraju se koji puta napraviti pravila koja su stroža nego što bi možda bila potrebna, samo zato da se izbjegne da ljudi krivo interpretiraju poruke i preporuke. Gospodine Trobonjača, bi li ista pravila trebala vrijediti za sve u svim situacijama? To je ovdje pitanje. Pa čujte, sad, teško je sad to reći. Recimo, ako mene pitate je li policija trebala reagirati kad je Torcida imala onaj skup ili ne, ja mislim da nije trebala i da je dobro postupila što nije reagirala, jer bi takva reakcija izazvala samo jednu dodatnu nestabilnost, a čujte, nekakve društvene nestabilnosti u ovom trenutku sigurno nam nisu potrebne. Pa vidjeli ste šta se u Ljubljani dogodilo gdje ste imali nekakav miting od par stotina anarhista gdje je policija reagirala, imali ste žestoke ulične sukobe nakon toga. Dakle, mislim da to nam u ovom trenutku sigurno nije potrebno. Međutim, svatko od nas, bez obzira u kojoj situaciji se nalazio i što država dozvoljavala ili ne dozvoljavala, moramo nositi jednu osobnu odgovornost jer moramo biti svjesni da epidemija jeste jedno kolektivno stanje. Dakle, tu nije samo odgovornost prema vašem tijelu, prema vašem zdravlju, nego je i odgovornost prema zdravlju i dobrobiti drugih osoba. Vi možete epidemijskom bolešću
ugroziti nečije zdravlje i nečiji život. Prema tome, to mora svatko od nas, toga mora biti svatko od nas svjestan, dakle da zaštita sebe zapravo štiti i nekoga drugoga. I u tome ja vidim nekakav značaj odgovornosti koji se postiže u društvu. A kako će sada, pazite, mi imamo određene naboje u našem društvu, emotivne naboje, imate i suprotnosti koje postoje u našem društvu. Kako to sve skupa sklopiti u jednu priču? Treba li se to sve skupa zaustaviti, dakle kompletan praktički socijalni život, sve te emotivne naboje eliminirati ili nekakvim zakonskim normativima ovoga odbijati? Ja nisam siguran da bi to bilo pametno u ovom trenutku. Ja mislim da bi samo to rodilo nove društvene nestabilnosti, a to svakako trebamo izbjeći. Zašto vi smatrate da je palo povjerenje građana u stožer koji vodi cijelu ovu priču? Evo, gospodine Trobonjač, nastavite vi, pa gospodine Ban. Pa čujte, došlo je do možda nekih kontradiktornih izjava, evo o čemu je i doktor Ban govorio. Dakle, imali ste različite izjave i kako onda nastane, kako nastanu proturječne izjave, imate u jednom trenutku izjavu da ne znam, neke maskice ne koriste, pa onda s druge strane imate da maskice ipak koriste, pa onda da se virus prenosi na ovaj način, na onaj način. Dakle, ako imate neujednačenu komunikaciju prema javnosti, onda javnost zbunjujete. Pa čak i ovakve, recimo, informacije tipa virus se mijenja ili ne znam, nestat će epidemija, uskoro će virus nestati itd. Dakle, to nisu dobre poruke jer zbunjuju javnost. Svi onda čekamo da taj virus nestane, epidemija nije problem, maskice ne pomažu itd. Znači, jedna ujednačena komunikacija jako je bitna da se stekne vjerodostojnost u ovoj cijeloj situaciji. Gospodine Ban, što vi kažete? Pa da, ja u stvari ne znam da li su ljudi izgubili povjerenje u stožer. Ja mislim da stožer radi nadljudske napore da bi na neki način omogućio i funkcioniranje zdravstvenog sustava i da bi se suzbila epidemija. Međutim, tu postoje i određene strateške odluke koje možda nije sasvim jednostavno za procijeniti, a možda je previše tih nekakvih na neki način političkih elemenata koji vuku odluke u jednom smjeru ili u drugom smjeru. I mislim da bi tu trebalo vrlo jasno komunicirati, i to je na strani stožera i vlade, da se komunicira jedna strategija, da se vidi u kojem smjeru idemo, jer onda će se ljudi mobilizirati i stajati iza takvih odluka. Recimo da se kaže, evo, idemo spustiti brojeve do kraja godine tako da ne uđemo u blagdane sa ogromnim brojevima i sa punim bolnicama, i morat će se napraviti određene mjere, ali svi moraju pokazati solidarnost i surađivati tako da na kraju izađemo iz ove krize i moralno čisti i sa minimalnim ljudskim i ekonomskim gubicima. Dobro, kad smo kod moralne čistoće, dajte mi prokomentirate samo izjavu gospodina Igora Štagljara koji u jednom trenu piše Facebook status i kaže: vrag je odnio šalu, netko će morati odgovarati, vlada je odlično odradila prvi lockdown, a sad me odnos vlade prema virusu podsjeća na odnos Trumpove vlasti prema COVID-u, i onda povlači usporedbu sa provincijom Ontario gdje je bilo oko 1400 oboljelih, što je dovelo do zatvaranja svih neesencijalnih poslova. U Hrvatskoj se to nije dogodilo. Evo, gospodine Ban, vi prvi. To su poprilično ozbiljne izjave. Jesu. Ja mislim da naravno, tu isto ima različitih mišljenja. I stožer, vi se ne biste složili s kolegom? Ja se ne bi složio sa blagim mjerama. Po meni mislim da je jako važno na neki način ići protiv bolesti jačim mjerama prvo. Dakle, puno je lakše jednom kad brojevi oboljelih počnu padati, onda popustiti mjere, nego procijeniti da su blage mjere dovoljne i onda na neki način funkcionirati na jednom nivou jako visokog broja oboljelih. U principu, što možda ljudima nije sasvim jasno, da jednom kad su brojevi mali, da se održe ti mali brojevi, mjere će biti u stvari
blaže nego da se održavaju brojevi konstantni na jednom, na jednoj jako visokoj razini. I zbog toga po meni bi trebalo prvo ići sa jačim mjerama, spustiti brojeve i onda kontrolirati situaciju. Aha. Ajmo samo da budemo manje diplomatski nastrojeni u jednom trenutku. Ovo što sada Hrvatska živi, za vas su, pretpostavljam, blage mjere. Mislim, zar ne? Da, jesu. Ja mislim, samo da bude jasno to. Da. Dobro, gospodine Trobonjače, šta vi kažete na ovu izjavu gospodina Štagljara, čovjeka koji inače gostovao u mojim emisijama, poentirao je na Facebooku i dugo hvalio i vladu i stožer radi onoga što su napravili. Evo, mijenja priču zadnjih možda tjedan dan. Pazite, znači kad govorimo o lockdownu, kompletnom lockdownu, dakle to je krajnja mjera ograničavanja okupljanja i kretanja. Mi znamo što to konkretno znači za cijelo društvo i za cijelu ekonomiju. Dakle, ono što ja držim, pazite, mi sad imamo velike brojke. Ovo je samo više, pitanje... da, rekli ste to, samo me zanima na ovaj dio vrag je odnio šalu. Mislim, da. Pratite brojke i da. Vi i ja, evo i gospodin Ban. Je li po vama već vrag odnio šalu? Ja nisam siguran da mi možemo ove brojke tek tako bez kompletnog lockdowna spustiti na male brojke. Ja to nisam siguran do cijepljenja, do cijepiva. Ja nisam siguran da mi bez kompletnog lockdowna to možemo uspjeti. Dakle, mi možemo primjenjivati parcijalne lockdowne, znači na nekakvom području gdje, evo kao što vidimo tamo oko Varaždina, Međimurje i tako dalje, možda i na nekim drugim područjima Hrvatske, ali da mi uvedemo kompletnu zemlju u zaključavanje, ne. I sad, pazite, i sad ako ne uvedete kompletnu zemlju u zaključavanje, onda je vrag odnio šalu. Ne možemo tako razmišljati. Dakle, ja držim da bi mi trebali napraviti jedan fini balans između ekonomije, društvenog života i epidemije. Dakle, jedan fini balans, vidjeti gdje se šta događa, tamo primjenjivati mjere ako se već ako dođemo do takve razine da se ugrožava zdravstveni sustav, a to je onaj parametar koji je ključan kada se nekakve oštrije mjere moraju početi primjenjivati, onda ih primjenjivati. A tamo gdje je epidemija, recimo primjerice u Istri, vi nemate nekakve velike brojke, dakle, onda nema razloga tamo primjenjivati zaključavanje. Bez obzira što temeljem komunikacije Istra može biti izložena. Prema tome, držim da kad me pitate je li vrag odnio šalu ili nije, dakle ako gledate sa strane epidemije je, ali ako gledate sa strane cijelog društva, moramo o tome razmišljati. Da, pitala sam vas komentar i za kraj. Taj najvažniji dio, naravno da je posljedica punjenja bolnica bolesnika koronavirusom, činjenica da je veliki pritisak, tu su i drugi bolesnici. Gospodine Ban, kako se Švicarska nosi s tim dijelom? Sve zemlje imaju problema sa svojim zdravstvenim sustavom. Da, mislim da je trenutačna situacija u Hrvatskoj izuzetno ozbiljna i kritična. Ako se pogleda ukupan broj ljudi koji su umrli od COVID-19, ti brojevi su još uvijek manji u Hrvatskoj nego u drugim europskim zemljama, zato jer Hrvatska nije imala veliku pandemiju u proljeće. Međutim, ti brojevi što se tiče u zadnjih nekoliko tjedana su u samom vrhu europskih brojeva. I po tome mislim da je očito za zaključiti da je situacija takva da se može reći da je vrag odnio šalu i da se sad stvarno nešto mora napraviti. I po meni je moguće spustiti te brojeve bez kompletnog lockdowna. Mora se ciljati, napraviti određene mjere, to je moguće. U Švicarskoj se upravo to sada dešava. Dakle, mi imamo reprodukcijski faktor 0,8, brojevi padaju i držat će se te mjere dok brojevi ne padnu do određene razine gdje se onda situacija može pratiti i držati pod kontrolom. Funkcionira li tu zdravstveni sustav po principu hladnog pogona? U Hrvatskoj se pojavljuje problem da mnogi ljudi ne idu više na preventivne preglede. Dakle, znamo koliko je prevencija važna za većinu bolesti, posebno za karcinome. I mnogi liječnici s kojima razgovaram i kažu brojke će se tek brojati do godine ili za dvije godine kao posljedica onih koji na vrijeme nisu otkrili nešto. Je li to nešto s čim se nosi također Švicarska? Da, naravno, to je jako važan
važna komponenta cijelog procesa. Dakle, jednom kad se izgubi mogućnost da ljudi dobiju tretman koji oni trebaju dobiti, onda polako sistem počne pucati. Dakle, ako neko ima problema sa slijepim crijevom i ne može biti operiran ili se mora određena operacija koja se mora hitno napraviti, mora se odgoditi zbog pandemije, onda je to stvarno ozbiljan problem. Dakle, tu problemi se distribuiraju po cijeloj populaciji, dakle i mladi ljudi će imati probleme. U Švicarskoj trenutačno je situacija takva da usprkos tih mjera bolnice još uvijek funkcioniraju, a kad se primijeti u bilo kom smislu da su bolnice pod velikim pritiskom, onda se regionalno napravi zaključavanje i to se recimo desilo u Ženevi. I te kombinacije mjera, dakle ciljane mjere u većini drugih mjesta u Švicarskoj i možda jako oštre mjere u određenim kantonima, županijama, je način na koji se može pandemija očito kontrolirati. Gospodine Trobonjača, za vas isto pitanje. Pratite naravno zdravstveni sustav. S jedne strane liječnici poručuju, molim vas uvodite strože mjere, mi ovo više ne možemo izdržati, situacija je katastrofalna. Ja se sjećam vezano za epidemiologe da još ovo ljeto su bili apeli epidemiologa, mi to više ne možemo podnijeti, a bilo je puno manje i zaraženih i kontakata koji su trebali pratiti. Po vama, je li zdravstveni sustav u ovom trenutku u Hrvatskoj ugrožen? Naravno da je. I u svim aspektima zdravstveni sustav pati. I spomenuli ste epidemiološke službe koje su sa preko manjim brojem novoinficiranih dnevno bile praktički na izmaku snage, a onda možete zamisliti šta se sad događa. Dakle, a dio njihovog posla onda je preseljen primarnoj zdravstvenoj zaštiti, dakle liječnicima obiteljske medicine koji imaju svoje pacijente, imaju svoje probleme koje rješavaju. Dakle, oni jednostavno ne uspijevaju pokriti epidemiologe u dovoljnoj mjeri da bi se to praćenje kontakta i ponašanja inficiranih osoba moglo u potpunosti provoditi kako treba. Vidimo da stožer i vlada reagiraju nekakvim dodatnim mjerama, otvarajući call centre u kojima će dati studentima viših godina studija medicine da obavljaju taj posao. Što se tiče bolničkog sustava, on je naravno posebna jedna priča. Što se tiče kadrova, tu imamo, sad koliko imamo problema, dakle radi se o visokostručnim i visoko educiranim kadrovima koji bi trebali raditi na problemu liječenja COVID bolesnika, pogotovo u intenzivnim službama. Dakle, tu je dodatni problem je naravno jeste onaj što mi to često zovemo hladnim pogonom, makar i taj hladni pogon ima i svoje nekakve izdanke tipa preventivnih akcija i tako dalje, znamo u kojoj mjeri su one sada smanjene, znači recimo traženje ovih recimo preventivni program za karcinom debelog crijeva ili recimo karcinom dojke i tako dalje, vidjeli smo da se u drastičnoj mjeri reducirao u zadnje vrijeme. Prema tome, cijeli zdravstveni sustav je temeljem ove epidemije ugrožen. Nije samo pitanje bolesnika od COVID-a, znači pitanje je i svih drugih bolesnika koji traže pomoć u zdravstvenom sustavu. Da, došli smo na sam kraj emisije. Evo, ako želite nešto poručiti građanima, koju poruku imate za ljude osim očito pozivanja na strpljivost, jer kako ste vi poentirali, gospodine Ban, bit će ovo jedna duga zima? Apsolutno. Vrlo je očito da je ovaj virus realna i stvarna prijetnja. Ja mislim da zajedno možemo pobijediti ovaj izazov s kojim smo suočeni, ali će biti potrebne žrtve i jedino tako ćemo na neki način uspjeti dočekati proljeće i optimistične prognoze što se tiče razvijanja i distribucije cjepiva. Gospodine Trobonjača, za kraj. Dakle, čujte, treba preživjeti nekako do ovoga, do cjepiva. To će nam biti sigurno najveći izazov. Dakle, ove zimske mjesece, 12. 1. 2. 3. mjesec nekako proći. Kada krene cijepljenje, nije priča gotova. Postupno će se smanjivati, pretpostavljamo, broj novoinficiranih, međutim, on neće odjedanput nestati. Dakle, govorimo o mjesecima u kojima ćemo isto tako imati inficirane ljude i gdje ćemo se isto tako morati paziti. Dakle, provoditi sve ove protuepidemijske mjere koje su sada na snazi, sve dok epidemija
ako to se naravno nadamo, da ćemo uspjeti bez obzira na nekakve crne prognoze da će imunost nakon cijepljenja kratko otrajati, da ćemo onda temeljem tog cijepljenja eliminirati i virus. Gospodine Trobonjača, gospodine Bane, ja vam zahvaljujem na sudjelovanju. Nadam se da ste uspjeli razjasniti ili pojasniti barem određene aspekte ove krize koju svi zajedno živimo. Hvala vam na sudjelovanju. Hvala. Poštovani gledatelji, pratili ste još jednu emisiju Izvan okvira. Uskoro će biti naravno i na našim web stranicama sve što ste propustili i vezano za emisiju, ali i vezano za cjelodnevni program N1 televizije koji počinje od ranog jutra. Možete pronaći na našem portalu kao i sve najnovije informacije na n1info.com. Budite svakako s nama i sutra u našem dnevnom programu, a s Izvan okvira i sa mnom ponovno u ponedjeljak. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.